U atlasu okoliša, u segmentu otpad, možemo pronaći objekte za gospodarenje otpadom. Ili želimo dobiti samo centre za gospodarenje otpadom. Također imamo prikaz svih odlagališta otpada u Hrvatskoj, te prikaz aktivnih odlagališta, stacionarnih reciklažnih dvorišta, kompostana u Hrvatskoj, bioplinskih postrojenja, objekta za spaljivanje, kazeta za azbestni otpad, energetskih oporabitelja, te objekta za oporabu. Onečišćene lokacije možemo istražiti klikom na njih. Bilo da se radi o divljim deponijama otpada, te crnim točkama. Stanje s gospodarenjem otpadom dobivamo na sljedećoj poveznici. Kakvoću zraka također možemo istražiti u atlasu okoliša. Ako kliknemo na kvalitetu zraka u Republici Hrvatskoj, dobit ćemo postaje kvalitete zraka u Hrvatskoj sa odgovarajućim prikazom. Možemo pratiti emisije tvari koje onečišćuju zrak, popis pravnih osoba koje obavljaju djelatnosti u području zaštite zraka i gdje se nalaze, benzinske postaje i skladišta, emisije hlapivih organskih spojeva, aglomeracije, te možemo istražiti gdje se nalaze zračne luke, cestovni objekti, željeznički objekti, marine, luke i sl. U atlasu okoliša također možemo pratiti stanje voda u Hrvatskoj, bilo da se radi o kopnenim vodama, ili nas zanima godišnja ocjena kakvoće mora po godinama. Primjerice, odaberemo 2015. godinu, dio koji nas zanima, i pogledamo kakva je godišnja ocjena kakvoće. Podaci su prikazani po kriterijima Hrvatske i Europske unije. U atlasu također možemo naći podatke o dubini Jadrana, te podjeli Hrvatskog mora, na unutarnje more, vanjsko more i zaštićeni ribarstveno-ekološki pojas. Prikazane su plaže, te vodna tijela koje upravljaju Hrvatskom. Također možemo odabrati ribolovnu regulaciju i vidjeti u kojim područjima je dozvoljena određena djelatnost.